Slavonsko selo Josipovac na pokladni utorak. Vrhunac je ovo dana koji se dugo priprema. Ranom zorom okupe se u odabranom dvorištu budući medvjedovi. Tako su medvjede ovdje oduvijek zvali Slovaci, osnivači sela. Pod kraj 19. stoljeća doselili su iz brdskog kraja Kisuce oko Bratislave. Siromašni seljaci uz jezik su potomcima ostavili običaje vezane za zemlju. Hužvi. Užad duga do 20 metara bit će osnova medvjeđeg tijela. Danas kombajni sve žito usitne, pa se čvrsta slama čuva kao zlato cijele godine. Medvedi budu skakać, ludovać, onda oni se roztrhaju, rospadnju, zato ih to drži da se ne rospadnju. Ovo je poseban dan i za žene. Prema tradiciji, pravo vrijeme da udavače nauče od iskusnih kućanica tajnu najboljih krafni. Aj si malunko tu daješ će muki, mjestak do okola. To pođe kasnije friše, malo tako. Pa pojde dam pomalina i niksan je rodjel učeni. Kod muških je sve veselije. Što su krafne veće, rodit će veći krumpiri, staro je vjerovanje. Teži do 50 kilo od momaka pod slamnatom kožom, medvjedi imaju zapravo isti cilj, uloviti što više djevojaka. Zdušno im pomažu lakonoge ciganke, jer i u njima se kriju momci. Biće to lijepa slika za glasnik Slovačkog kulturno-umjetničkog društva Braća Banas. Sigurno će stići do sunarodnjaka razasutih po cijelome svijetu, jer Josipovac je posljednje mjesto koje čuva ovaj običaj u izvornom obliku. Igra se nastavlja u pokladnoj povorci koja kreće iz susjednih Punitovaca. Nema sumnje, svaki medvjed ujutro će biti nekoliko kilograma lakši. Veselje traje do noći, ali ne i ponoći. Čistu srijedu svatko mora dočekati čist, zato je razlaz sat prije. Kako bi se iz razuzdanih medvjeda na vrijeme izvukli skromni i veseli momci, kakvi su obično slavonski Slovaci.